pozdrav. Danas smo opet na Rt Kamnjaku, druga strana otoka. Trenutno smo na plaži Dražice. Idemo prema Portiću. Nakon toga idemo na još iduće plaže. Na ovom dijelu još nismo bili. Pa idemo istražiti. Idemo posnimiti. Pa da vidite kako ovaj dio Rt Kamnjaka izgleda. Ajmo. Plava i čisto. Bolje nego na Bahamima. Se okupali na najljepšoj plaži i onda nađemo još jednu divnu plažu. Ko zna koliko ih ima još. Gdje sada idemo? Portić, Beach Bar. Pješčana plaža. Wow. Znači pješčana plaža, što je to što nema sunca? Ovo je plaža.
plaža za kupanje. Mala plažica. A tamo iza je pjesak. Sad smo u Uvali Debeljak. Prema. Thank you.